Dobar dan! Naslov naše današnje video lekcije je Doba Anžuvinaca na hrvatsko-ugarskom prijestolju. Ja sam Igor Artić. Vladari te dinastije u Hrvatsku su došli iz Napuljskog kraljevstva. Mi ćemo se danas upoznati s obilježjima vladavine tih vladara i posljedicama koje su ostavili na hrvatsku povijest. Na početak ćemo pripremiti uobičajeni pribor za rad, dakle pribor za pisanje, bilježnicu, udžbenik, pametni telefon. U svakom trenutku prezentaciju možeš zaustaviti, riješiti zadatke ili ponoviti gradivo. Nakon smrti hrvatsko-ugarskog kralja Ladislava IV. Kumanca otvorilo se pitanje nasljedstva prijestolja dinastije Arpadov. Jedinog muškog pripadnika te dinastije, Andriju III. Mlečanina, većina plemstva nije bila spremna prihvatiti kao kralja. Takvu situaciju iskoristila je sestra Ladislava IV., Marija, koja je bila udana za Napuljskog kralja. Ona je hrvatsko-ugarsku krunu htjela osigurati svom sinu Karlu Martelu. Andrija III. Mlečanin ipak je postao hrvatsko-ugarski kralj. Pogledaj prikaz na slajdu i odredi rodbinsku povezanost pretendenata na hrvatsko-ugarsko prijestolje. Veliku ulogu u dinastijskim previranjima imalo je hrvatsko plemstvo. Najutjecajnije hrvatske velikaške obitelji u drugoj polovici 13. i početkom 14. stoljeća kontrolirale su gotovo čitav hrvatski prostor. Posebno se to odnosi na zemlje južno od rijeke Save. Na tom području hrvatsko-ugarski kraljevi nisu imali većeg političkog utjecaja. Karta prikazuje područja utjecaja pojedinih hrvatskih obitelji. Najutjecajnija hrvatska velikaška obitelj bili su Šubići Bribirski s posjedima u Dalmatinskom zaleđu. Obitelj je bila najmoćnija kad je na čelu bio knez Pavao, koji obitelji osigurao nasljednu bansku čast. Pročitaj uvod u povelju kom Pavao Šubić daje trgovačke povlastice građanima Raba. Odgovori na pitanja i utvrdi kojim je zemljama upravljao Pavao Šubić. Potporu moćnog bana željeli su dobiti pretendenti na hrvatsko-ugarsko prijestolje. S jedne strane Andrija III., a s druge strane Anžuvinci. Pročitaj povijesni izvor. Radi se o darovnici Andrije III., kojom je pokušao moćnu plemičku obitelj pridobiti na svoju stranu. Izdvoji i navedi što je Andrija III. Obećao, a na što su se knezovi Bribirski obvezali. Sličnu darovnicu Šubići su dobili i od Anžuvinaca, kojima su u konačnici odlučili pomoći u preuzimanju vlasti. Nakon smrti Karla Martela Anžuvinca, Juraj Bribirski odlazi u Napulj i u hrvatsko-ugarsku državu dovodi njegovog maloljetnog sina Karla Roberta. On je 1301. godine okrunjen pod imenom Karlo I. Osnovno obilježje politike Karla I. bila je uspostava centralizacije. Zbog toga je ušao u sukob s velikaškim obiteljima. Kako Karlo I. nije imao posjede u Hrvatskoj i Ugarskoj, kojima bi mogao osigurati vazalsku vojsku,
Novi kralj je uveo sustav poreza kojima bi formirao plaćeničke postrojbe. Porezi su nazvani kraljevska prava i osiguravala su kralju prihode od rudnika, kovnica i trgovine. Na udaru novoga vladara posebno se našla do tada najmoćnija obitelj Šubići. Njihova je moć oslabila u vrijeme Mladena II. Koji je naslijedio Pavla Šubića. Moćni Šubići smetali su i drugim velikaškim obiteljima koje su pomogle kralju i Mladen II. Je vojno poražen u bici kod Blizne 1322. godine. Posljedice tog poraza ostavile su trag u hrvatskoj povijesti. Venecija je iskoristila poraz Šubića i osvojila hrvatske priobalne gradove. A vlast u Bosni od Mladena je preuzeo Stjepan II. Kotromanić, čime se počela stvarati samostalna bosanska država. Karlov sin, Ludovik I., nastavio očevu politiku. On je bio jedan od najmoćnijih vladara u Europi u 14. stoljeću. Oženio se Elizabetom Kotromanić i time je ojačao svoj utjecaj u Bosni, a postao je i poljski kralj. Na slajdu je prikazan grb Ludovika I. Istraži koje su sve zemlje na tom grbu predstavljene. Provodeći centralističku politiku, Ludovik je nastavio sukobe s hrvatskim plemstvom. Nelipićima je uzeo Knin, a Šubići su se odrekli svojih posjeda u Dalmaciji i preselili u grad Zrin. Od tada se obitelj naziva Zrinski, a to ime proslaviti će mnogi ugledni članovi Šubića. U ratu protiv velikaša, Ludovik I. imao je pomoć nižeg plemstva. Oni su dobili status kraljevih vitezova, te su bili oslobođeni plaćanja poreza, a uživali su kraljevu zaštitu. Za razliku od Arpadovića, vladari Anžuvinske dinastije bili su orijentirani prema moru. Kontrola luka je bila važna zbog povezivanja s Napuljskim kraljevstvom. Zbog toga su nastali vratiti u posjed dalmatinske gradove koje je osvojila Venecija. U ratu 1345. i 1346. godine Ludovik I. nije uspio osvojiti Zadar. Nakon prvih neuspješnih pokušaja, sklopio je savez sa Dženovom i pobjedio mletačku vojsku 1358. godine. Mirovni sporazum potpisan je u crkvi Svetog Frane u Zadru. Na slici možeš pogledati kopiju teksta mirovnog ugovora. Pročitaj sada izvorni tekst mirovnog sporazuma. Utvrdi nad kojim je prostorima Ludovik dobio vlast potpisivanjem Zadarskog mira. Na zemljovidu potraži grad Drač. Slika na slajdu prikazuje škrinju Svetog Šimuna, koju je dala izraditi Ludovikova supruga Elizabeta. Škrinja predstavlja jedno od najznačajnijih dijela gotičke zlatarske umjetnosti. Osim umjetničke, škrinja ima i povijesnu vrijednost, jer je ukrašena reljefima koji prikazuju važne povijesne osobe. Istraži
Koje su osobe i koji događaj prikazani na škrinji? Ludovika I. naslijedila je maloljetna kćer Marija, a kao regentica je vladala njezina majka Elizabeta. Dvije kraljice podržavalo je dvorsko plemstvo na čelu s palatinom Nikolom Gorjanskim. Osim toga, Marija je bila zaručena za Žigmunda Luksemburškog, sina češkoga kralja Karla IV. Većina velikaša nije prihvaćala vladavinu dviju kraljica. Organiziran je protudvorski pokret koji su predvodili vranski prior Ivan Paližna, braća Horvat, hrvatski ban Stjepan Lacković i moćni velikaš iz Bosne Hrvoje Vukčić Hrvatinić. Oni su za kralja doveli još jednog pripadnika obitelji Anžuvinaca, Karla Dračkog. Njega je Elizabeta dala ubiti, čime je počeo novi sukob za hrvatsko-ugarsko prijestolje. Dvije kraljice ubrzo su uhićene i zatočene u tvrđavi u Novigradu, u blizini Zadra. Elizabeta je tamo ubijena, dok je mlada kraljica Marija bila oslobođena, te se ubrzo udala za Žigmunda Luksemburškog, koji se nakon toga počeo smatrati zakonitim vladarom. Plemstvo je za kralja priznalo Ladislava Napuljskog, sina prije ubijenog Karla Dračkog. Na taj način rat se nastavio. Žigmund je 1397. godine pozvao pobunjeno plemstvo na saboru Križevce. Tu je dao ubiti vođe pobune na čelu s banom Stjepanom Lackovićem. Događaj u hrvatskoj povijesti poznat kao krvavi sabor križevački. Rat se potom prenio u Bosnu, gdje je vođa pobunjenika bio Hrvoje Vukčić Hrvatinić. Žigmund je 1408. godine u bici kod Dobora potukao pobunjeničku vojsku. Tada je ubijeno oko 170 hrvatskih plemića. Žigmundovu vlast priznao je Hrvoje Vukčić Hrvatinić i na taj način rat je konačno završio. Nakon što su svi njegovi pristalice vojno potučeni, Ladislav Napuljski uvidio da se ne može održati na hrvatsko-ugarskom prijestolju i odlučio se povući. Ipak, prije odstupanja, prodao je svoja tobožnja prava na Dalmaciju, Veneciji za 100.000 dukata. Njegovim odlaskom odstupio je posljednji Anžuvinac koji je imao pretenzije biti hrvatsko-ugarski kralj. Na kraju riješi zadatke kojima ćeš utvrditi naučeno. Izdvoji i navedi najvažnije posljedice vladavine Anžuvinaca u Hrvatskoj. Izradi kronološku tablicu u kojoj ćeš uvrstiti sve vladare iz dinastije Anžuvinaca koji su vladali Hrvatsko-ugarskim kraljevstvom i najvažnije događaje iz razdoblja njihove vladavine.